što reći nakon svega? 13.12. bila je prva sjednica, nastavljena je 20.12. i Vrhovni sud nakon cijelog dana vijećanja i dalje nije bio u stanju donijeti odluku imaju li potrošači koji su konvertirali CHF kredite u euro kredite pravo na obeštećenje na temelju ništetnosti iz temeljnih CHF ugovora ili to pravo nemaju. Suci su odlučivali tri puta čak. Prvi put su odlučivali za banke, rekli su šest njih da su za banke, nije prošlo. Drugi put su odlučivali za prava potrošača, 10 njih je bilo za prava potrošača, ostali nisu bili za prava potrošača. Konačno, treće rješenje koje nema veze sa pitanjem, bilo je u korist nečega što nitko ne zna čega, za to rješenje glasilo je 13 sudaca. Možemo reći da je 10 sudaca čvrsto bilo za potrošače, dok je na toj sjednici 4 suca bilo neodlučno i nije glasilo za ni za koga. Što će biti dalje vidjet ćemo, ali takvo stanje je dalje neodrživo. Pa ću ja sad izložiti neke stvari koje smo saznali u međuvremenu od naših članova i općenito u javnosti. Brojni su nam članovi ovih dana iznijeli sumnje da neki suci Vrhovnog suda imaju određene partikularne interese i da ih nije briga za javni interes. Pitamo se je li moguće da postoje takve suci koji pokušavaju i nažalost uspijevaju onemogućiti savjesne, moralne i stručne suce da donesu jedino moguće pravno shvaćanje kojim se omogućava potpuna restitucija hrvatskih građana s konverzijama. Pitamo se je li moguće da postoje suci koji dopuštaju diskriminaciju dijela građana koji su prihvatili konverziju kao slamku spasa u vrijeme kada nije bilo naznaka da će hrvatsko pravosuđe u nekoj doglednoj budućnosti odlučiti da je valutna klauzula u švicarcima ništetna. Ako Vrhovni sud ne donese na pravu utemeljeno pravno shvaćanje, ono će diskriminirati 55.000 hrvatskih obitelji koje će na kraju platiti 40% do 50% više iznosa u anuitetima nego potrošači koji nisu konvertirali svoje kredite. Pitamo se kako je moguće da dio sudaca Vrhovnog suda ne poštuje hrvatsko pravo i pravo Europske unije, jer niti jedno od tih prava ne omogućuje konvalidiranje ništetnih ugovornih odredaba, a Hrvatska je dio Europske unije i mora poštovati pravo Europske unije. Ponavljam, konvalidacija ništetnih ugovornih odredaba nije moguća niti po hrvatskom pravu, niti po pravu Europske unije. Potpuno je nejasno zašto su pojedini suci odbacili hrvatsko pravo i pravo Europske unije, a prisegnuli su da će između ostalog suditi savjesno i pošteno i nepristrano. Mi znamo sada sa sigurnošću da je 20.12. šest sudaca bilo protiv potrošača, protiv prava potrošača, 10 sudaca je bilo za pravo potrošača, 4 suca nisu glasila na toj sjednici, a 2 suca uopće nisu niti došla na sjednicu. To znači da sa sigurnošću možemo reći da postoji 10 vrsnih, moralnih, poštenih sudaca koji poštuju pravo i najmanje 6 sudaca koji niti su moralni, niti su časni, niti su pošteni, niti poštuju hrvatsko pravo. Očekujemo da ovi neodlučni suci pređu na stranu svjetlosti i da ne ostanu, da ne pređu na stranu tame. Zahvaljujući dijelu medija i nekim hrabrim novinarima, hrvatska javnost napokon je upoznata s načinom djelovanja dijela banaka i napose njihovih uprava koje javno traže PR agencije kako bi stvarali pritisak na suce, koje nedopušteno mijenjaju ugovorne odredbe, koje reketare i lihvare hrvatske građane, ali i hrvatska poduzeća i koje potrošače dijele na glupe i na one manje glupe. Ne treba zaboraviti da su banke otimale poduzetnicima cijele lukrativne projekte, da su se oni koji su ih trebali nadzirati u Hrvatskoj narodnoj banci itekako znali okoristiti, stjecati nekretnine i nedopušteno trgovati vrijednosnicama. Podsjetimo na nečasnu ulogu HNB-a koji i dalje skriva ključne podatke od novinara, a koji je prilikom donošenja zakona o konverziji opstruirao nastojanja tadašnjeg ministra Borisa Lalovca i tadašnjeg premijera Zorana Milanovića da konačno olakšaju u tom trenutku nemoguće životne uvjete za desetke tisuća obitelji. Zasigurno će u narednim danima u javnost izlaziti daljnji dokazi takvih prljavih rabota financijskog sektora. Ipak nadamo se da će hrvatsko pravosuđe smoći snage i postupiti sukladno ulozi koju mu je dodijelio hrvatski Ustav
i kako to od njega očekuju hrvatski građani, te donijeti jedinu moguću na pravu utemeljenu, pravednu i moralnu odluku. Biće uistinu sramotno i devastirajuće ako će tu odluku za 55.000 hrvatskih obitelji na koncu morati donijeti europske institucije, jer takva je odluka u konačnici jedino moguća. Samo je pitanje kolika će u međuvremenu nepopravljiva šteta biti pričinjena hrvatskim građanima zbog straha dijela sudaca, ali na kraju i hrvatskoj državi u cjelini.